Vjernici islamske vjeroispovijesti u Banovićima dočekali su Ramazanski Bajram, jedan od dva najveća muslimanska praznika kojim je obilježen kraj Ramazana, odnosno posta, tokom kojeg su se vjernici uzdržavali od jela i pića, zlih misli i djela. Bajram namaz u Banovićima je klanjan na ukupno 15 mjesta, a centralna bajramska svečanost održana je u gradskoj džamiji, gdje je Bajram namaz imamio i bajramsku hudbu održao imam gradske džamije Zijad Efendija Čavčić. Milostivi Allahu, oprosti nam, smiluj nam se i pomozi da ostanemo na pravom putu. Pokaži nam iz svake situacije izlaz kojom ćeš ti biti zadovoljan. Sačuvaj nas i naše porodice od zla, zavisti, oholosti i smutnje ljudi. Podari da ljudi zavole dobro, a da omrznu zlo i vide koliko je to štetno i opasno za sve. Pobudi u nama nezaustavljivu želju da živimo životom koji vodi svakom dobru. Nakon posjete džamijama i klanjanja Bajram namaza, kako to običaj i nalažu, muslimanski vjernici na Bajram posjećuju rodbinu, prijatelje i komšije, kao i mezarja, kako bi uputili dovu, odnosno molitvu za svoje umrle. Ramazanski Bajram traje 3 dana, a u Banovićima će se 2. dana Bajrama, polaganjem cvijeća na spomen obilježje i vjerskim programom, obilježiti i dan šehida.